Nama je iz udruge Glas poduzetnika stigla Branka Prišlić. Dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan, lijep pozdrav svim gledateljima televizije N1. Idemo čuti vaše iskustva. Dakle, realni sektor je taj koji je možda sljedeći za primjenu COVID potvrde. A jeste li međusobno razgovarali na koji način će što ići? Vidjeli smo primjer zdravstvenih djelatnika gdje se prvo počelo s primjenom. Šestero zdravstvenih djelatnika KBC-a Zagreb primjerice dobilo je otkaz. Danas smo pak čuli u Domu zdravlja u Runjaninovoj da dvoje djelatnika odbija se i testirati. Ne želi pokazati COVID potvrdu zbog GDPR-a, također ići će s opomenom pred otkaz, a onda ćemo vidjeti. Što je sa realnim sektorom? Pa ovako, mi smatramo da mi nemamo pravo zaposlenike tražiti da imaju COVID potvrdu. Smatramo da je to pravo izbora svakog, mislim, to su odrasle osobe koje razmišljaju svojom glavom i koje imaju pravo izbora, no nažalost, evo, kao što ste rekli, nekima to bi moglo utjecati na egzistenciju. Realni sektor neće ići prema otkazima, jer dobrog radnika svi znamo jako je teško u današnje vrijeme naći. Stoga se nadamo, evo, da se to neće dogoditi, da će se ovo sve nekako urazumiti i da jednostavno će realni sektor uspjeti i to prevazići. Što se tiče cijepljenja, imate li podatke koliko je zaposlenih u realnom sektoru cijepljeno, možda u nekakvim postocima? Jeste li pratili te podatke? Ovako, mi smo još na ljeto radili, znači, jednu anketu među našim članovima udruge Glas poduzetnika i tu se pokazalo jasno da je više od 55% poduzetnika cijepljeno, nekih 5 ih se planiralo, a negdje oko 25-30% je bilo onih koji su bili protiv cijepljenja. Stoga tu su podijeljena razmišljanja, no naravno visoki poduzetnik, ipak postotak, tako da, je bio. Dokazuje da poduzetnici su odgovorni, razmišljaju kako o svome zdravlju, tako i o zdravlju svojih zaposlenika, a i suradnika. Mm-hmm. Dobro, vidjet ćemo. Dakle, neće biti prisila u tom smislu. Što ako ipak država bude, recimo, represivno reagirala prema poduzetnicima i tražila to od vas? Kako će se postaviti udruga Glas poduzetnika? Pa gledajte, udruga Glas poduzetnika uvijek će se zauzeti za poduzetnike, zauzet će se za to da naši poduzetnici mogu raditi. Pa mislim, i već smo na ljeto imali, recimo, primjere gdje su najugroženiji poduzetnici koji su bili na mjerama za očuvanje radnih mjesta morali imati minimalno 70% procijepljenih da bi zadovoljili uvjeti za 100% potporu da dobiju za svoje radnike. A eto, sad mi smo se i onda zauzimali i nastavit ćemo se zauzimati za to da svako ima pravo na izbor, a da se takvim nekim mjerama ne smije nikoga prisiljavati, diskriminirati ni ucjenjivati. Ovo što ste rekli na početku, ne prisiljavati, jer dobrog radnika teško je naći, otkazi ni u primisli. Isto tako teško je naći novo tržište, teško je naći novog suradnika. Evo, čini mi se da ponovno dolazi do poremećaja na tržištu. Doći će sigurno, s obzirom da se Austrija zatvara za necijepljene, da isti model koristi Njemačka. Tek smo prošli onu krizu, dakle, kada smo imali prvi val COVID-a, sad smo već na četvrtom valu. Vidjeli se sada već poremećaj na tržištu? Pa gledajte, vidjeli su se poremećaj i prije, no vidimo i isto tako da je preko ljeta turizam dobro radio, sva sreća, ugostiteljski objekti i svi koji su bili usko vezani uz turizam dobro su radili. No svakako vidjet ćemo što će nam donijeti, evo, ovaj četvrti val, to je stvarno toliko sve nepredvidivo da jednostavno, evo, ostaje nam vidjeti. Da, ono što uglavnom naravno svi rade koji rade ozbiljan posao, to je poslovni plan za sljedeću godinu. Kako ga uopće raditi u ovim uvjetima? Da, upravo to je dobro pitanje. Mi naravno gledamo da naši poduzetnici što više izvoze. Upravo ovo su zemlje koje ste spomenule, zapravo i velika izvozna tržišta za naše poduzetnike, najviše oni surađuju sa zapadnom Europom, tako da ćemo vidjeti. Biće tu stvarno puno toga zanimljivo nastavno na ove mjere koje se donose. Ima li zastoja na granicama? Evo sad, jako puno se govori o tome da dolazi pred božićno razdoblje, povećane kupnje, da jako puno smo se navikli u ovom pandemijskom razdoblju kupovati preko interneta, da kamioni stoje na granicama jako dugo, da isporuke kasne. Što kažu naši prijevoznici?
Pa naši prijevoznici isto tako kažu da, evo baš to znam da recimo građevinski materijal, znam da mi je jedna članica rekla, eto recimo iz Bugarske, baš ima problema. To su građevinski materijal koji i utječe recimo na našu obnovu. Tako da ima, bit će tu velikih zastoja, naročito sad velim kada će te nove mjere u pojedinim državama doći, sigurno će to poremetiti te lance opskrbe. Uh-huh. Kad ste sad spomenuli građevinski materijal, to ne moram uopće govoriti o skupoći, to smo razgovarali zadnji put. Ima li naznaka ipak da će tu doći barem malo do stabilizacije cijena, pa onda možda i pada, ili još uvijek ne? Pa mislim da još uvijek ne, ali nadajmo se da će doći. Da, da će sljedeća godina ipak biti nešto malo bolja nego što je bila ova. Inače, kad radimo, rekli smo sad da je poslovni plan nemoguće i napisati uopće, a kamoli pretpostavke bilo čega što će se dalje događati. Nismo ni sanjali da će ova pandemija toliko trajati, ali prema kretanjima na svjetskom tržištu, što mogu očekivati naši poduzetnici, pogotovo kad je izvoz u pitanju, i mogu li, imaju li uopće nešto, neka saznanja za koja se mogu uhvatiti? Pa gledajte, za sada svi su ono u neizvjesnosti, jer baš je ovo vrijeme posljednjih dvije godine pokazalo koliko jedan je plan u 2019. a već u trećem mjesecu, samo 4-5 mjeseci nakon toga, sve to pada u vodu i opet moraš krenuti iz početka, jer toliko je neizvjesno vrijeme. Ko bi rekao da će ova korona toliko i potrajati i jednostavno utjecati na egzistenciju mnogih poduzetnika? Kad sad gledamo s otklonom, iz početka smo stalno govorili koji je sektor najpogođeniji, naravno ugostiteljstvo je nešto čemu smo najviše pričali. Tako. Kada bismo sad gledali koji su drugi sektori koje možemo izdvojiti? Pa svakako bi trebali izdvojiti noćne klubove koji još dan danas ne rade. Noćni klubovi koji su još uvijek na potporama, koji više od 18 mjeseci ne rade i nema baš naznaka da će početi raditi, s obzirom da evo u četvrtom smo valu. No nadajmo se da će se i to promijeniti, da konačno i oni, jer ima stvarno puno i tu zaposlenika koji još nisu u stanju svoj novac zaraditi. Svakako je to ta neka, ajmo reći, event industrija koja je bila pogođena poprilično, no svakako imamo tu, kao što ste i sami rekli, dakle ugostiteljski objekti koji vidjet ćemo kako će sad u zimskom periodu raditi. Što je sa prijevoznicima? Prijevoznici su isto jako pogođeni. Evo, baš imamo recimo dosta članova kod nas koji su, znači, i autobusi i prijevoz materijala, veliki problemi. Osim što imaju problem, dakle, sa samom pandemijom, imaju problem s radnicima. Kažu da nam fali već sada oko 2000 vozača. Ispraznili smo onaj bazen što smo pričali, zemalja Zapadnog Balkana. Kako sada? Kako se snalaze dalje? Teško je dovesti nekog iz dalekih zemalja, Nepala, Pakistana, bilo koje druge zemlje koji jedva poznaje vozačke propise kod nas, odnosno uopće ih ne poznaje. Tako je, jednostavno ćemo trebati edukacijom nove radnike navesti na to da se zaposle u tom sektoru. Pa bili sad oni iz vana, ali naravno prvo se treba gledati koji je to domaći radnik koji se može ovdje zaposliti, koji se može prekvalificirati za tu djelatnost. Da, ali koliko mi možemo ponuditi plaću? Evo, to isto je jedan bio problem, što ako imamo vozača koji je dobar, koji se prekvalificira, maksimalna plaća je nekih, barem su tako rekli u udruzi prijevoznika, do 9000 kuna, on recimo u Austriji ili Njemačkoj može zaraditi do 3000 eura ukoliko vozi duža linije. Tako je, ali onda su tu uračunati još i drugi troškovi kada su vani, onda ti imaš i druge troškove, stanarina, režije, naravno tu je i zdravstveno osiguranje koje vani nije ovako ko recimo u Hrvatskoj. Stoga mnogi ostaju ipak doma jer su niži troškovi, niži standard.
Dobro. Nadajmo se da će tako i biti, jer demografska slika nam nije dobra. Pokazat će to, vjerujem, i popis stanovništva. Nažalost, ono što su demografi tvrdili, bojim se da će se obistiniti. Što je sa suradnjom sa Ministarstvom rada? Kako tu ide? Koliko je udruga Glas poduzetnika se uspjela pozicionirati? Znam da je postojala inicijativa da i vi budete dio pregovaračkog dijela u GSV-u, ali za sada to još uvijek nije tako. Tako je, nažalost nismo još uvijek gospodarsko-socijalno vijeće postali, no smatramo i dalje, nastojimo utjecati na politiku, znači i za radnike i za očuvanje radnih mjesta. Svakodnevno pišemo dopise ministru Aladroviću. Imamo za sada dobru suradnju, uvijek može bolje, naravno. Naravno bi bila najbolja suradnja kada bismo bili u gospodarsko-socijalnom vijeću, gdje bismo mogli zastupati na pravedan i pravi način naše poduzetnike, naročito mikro, malo, srednje poduzetništvo, koji jednostavno nemaju adekvatnog predstavnika u tom vijeću. Naravno da ponovo upozoravaju na sve ono što ih najviše tišti. Kada bismo poredali neku listu prioriteta, a znamo da je to manji PDV, što je sve ostalo? Pa naravno, manji PDV, mi imamo naših 4 postulata, dakle manji porezi, da se digitalizira kako javna uprava, tako i sve drugo. Isto tako, tu je i više rada, znači mi moramo dati našim zaposlenicima veće plaće, ali država nas treba rasteretiti. Treba nas kao poput poreza, doprinosa, treba nas rasteretiti. I naravno, trebamo imati više pravde. Što je sa onima koji sad evo u ovom pandemijskom razdoblju puno gube? Naravno da su dobili potporu za očuvanje radnih mjesta, ali da s druge strane i država ne može pokriti sve, puno je zahtjeva, blagajna se puni kako se puni. Imali smo, ja mislim, više sreće sa turizmom nego što smo očekivali, ali što je sa onima koji jednostavno imaju nakupljene sada troškove koje moraju vraćati, poput kredita, poput najamnina prostora i slično? Da. Postoji li šansa da prežive ili da ide ipak ključ u bravu? Pa gledajte, stvarno se ljudi trude i mi smo u svakodnevnoj komunikaciji sa našim članovima upravo koji imaju ovakve probleme, koji su dobro poslovali, ali nažalost zbog mjera nisu mogli raditi. Naravno, kao što i znate, imamo i tužbu protiv države kako bi se ipak ishodilo neko obeštećenje za poduzetnike, jer naravno to je izostalo. Recimo u europskim državama poput Njemačke i Austrije to je bilo obeštećenje od 70-80% od prihoda, no međutim u Hrvatskoj toga nije bilo. Ono što svakako mi se zalažemo za to da se dogodi neko obeštećenje za takve poduzetnike, ali svakako tu imamo i HAMAG Bicro, recimo, koji je imao, pa ima još do kraja godine kredite koje još tvrtke mogu koristiti. Možemo li znati koje su kamatne stope i jesu li pogodne za podizanje kredita, jer znamo se da je to ipak najskuplja investicija? Pa tako je, zato je u HAMAG Bicro su najbolje kamatne stope. U odnosu na poslovne banke ipak nude najbolje. Tako je. Dobro, evo još samo pitanje za kraj. Mjere za očuvanje radnih mjesta. Je li vam možda ministar rada odgovorio do kada će one biti predviđene, do kada ima sredstava za one tvrtke koje još uvijek, nažalost, poput evo noćnih klubova koje ste spomenuli, ne rade? Pa ono, prema našim informacijama, vjerojatno će trajati do kraja godine, no mislim da je to pitanje koje bi trebali postaviti Ministarstvo rada, tako je, ali prema našim informacijama je da će biti do kraja godine, a nadamo se da nikome dalje više neće ni trebati prije svega, a s druge strane, ukoliko će trebati, da će se onda i produžiti. Da, nadajmo se da nam neće trebati. Hvala vam puno. Hvala vama.